Hinduizam je vjera koja sadrži skupinu običaja i duhovnih pravaca. Na zapadu se često tumači kao mnogobožstvo, što je pogrešno jer svi hinduisti vjeruju u jednog boga, kojeg doživljavaju na različit način. Suština njihovog vjerovanja se naziva Sanatan Dharma. Sanatan znači vječna, Dharma je istina. Znači, to su one vječne istine, vječni principi koji su na neki način dio svakog čovjeka. Točan broj hinduista u Rijeci teško je odrediti, ali jedno od njihovih okupljališta je hram u Škrljevu. Njihova druženja održavaju se četvrtkom i nedeljom, a sastoje se od drevnih rituala, razgovora, pjevanja i čitanja duhovne literature. Isto se tako radi, recimo, om chanting, jedna drevna isceljujuća tehnika gdje ljudi zapravo mogu pomoći sebe, isceljujući sebe i u isceljivanju drugih ljudi. Isto tako om chanting radi na čišćenje atmosfere i prostora u kojoj se znači ta tehnika održava. 12. prosinca u sportsku dvoranu Kostrena u 17 sati dolazi duhovni učitelj Paramahamsa Vishvananda. Poslanje njegova života je, kaže, otvoriti srca ljudi i otkriti im božansku ljubav koja je vječno prisutna unutar svih nas. To je jedna prilika kad zapravo svatko može doći po osobni blagoslov bez obzira na religijsku pripadnost i čak i ateisti. I to je recimo trenutak kad se čovjek, tih nekoliko trenutaka se susreće sa samim sobom, kad se najčešće dogodi jedna unutrašnja transformacija duše, kad ljudi zapravo prepoznaju ono suštino što oni jesu. Ulaz je besplatan, a svoj dolazak je do sada potvrdilo 500 ljudi.